Nekoć davno, dok su se čuda još događala, postojale su čarobne riječi koje su otvarale vrata Simsale, čudesne zemlje u kojoj su likovi iz bajki uistinu živjeli. Abrakadabra, Simsala Green. Evo nas! Drži se! Nadam se da se opet neće predomisliti. Malo mi se bučka u trbuhu. Ne, prva kriška je za tatu. Ali tata nije ovdje. To si isto i jučer rekla, pa su miševi pojeli kolač. Večeras će se vratiti. Znam da hoće. Sanjala sam da se njegov brod jutro sretno vratio. Ali ti svaki dan sanjaš isti san, a njega nema već mjesecima. Realno gledano, rekla bih da su velike šanse da se brod nikada ne vrati i da će tata negdje prezimiti. Lisa, dođi, idemo po jaja. Možda imaju pravo. Možda se nikad neće vratiti. Nema smisla. Ja sam Jojo, najveći pustolov od uvijek. A ja sam Kroki, doktor Kroki, učenjak, filozof, virtuoz i tako dalje i tako dalje. Van! Dalje od kolača ili ćete dobiti! Ali došli smo ti pomoći. Tvog oca nema, pa ćemo ti ga pomoći pronaći. Žao mi je. Ne znam što da radim. Svaki put kada sanjam oca napravim mu kolač, ali on se nikako ne vraća. Što se dogodilo? Kamo ti otac otišao? Pa, morao je otići u grad. Kćeri moje, brzo ću se vratiti i nadam se da ću vam donijeti lijepe poklone kada moj brod stigne natrag. Mogu dobiti novu haljinu? A mogu ja dobiti enciklopediju? A što je s tobom, ljepotice? Što bi ti htjela? Samo želim da se sigurno vratiš kući, tata. I ako slučajno vidiš lijepu ružu, uberi ju za mene. O, ljepotice moja, sigurno ću se vratiti i napravit ću sve da ti donesem lijepu ružu. Zbogom! Čekaj malo! Rekla si da je imao crveni ogrtač i da je bio na crnom konju? To je čovjek koga smo vidjeli na našem putovanju. Vidjeli ste ga? Po mojim izračunima, treba će nam pola dana sanjkanja do njega. Problem riješen! Samo trebamo otići po njega i dovesti ga natrag. Ništa lakše. Otac je napravio ove saonice za mene kad sam bila mala i to su najbolje saonice. Ajmo, noge gore! Idemo! Sjediš mi na glavi! Tako mi svega. Potonuli brod. 6 tjedana probijanja kroz snijeg, a sad mi još i konj pobjegao. Hvala vam što ste mi potpuno upropastili dan. Ali došli smo te spasiti. Pa stvarno vam dobro ide. Tko vas je poslao? Pa tvoja kćer, ljepotica. Poznajete ljepoticu? Da, i jako je zabrinuta za tebe, zar ne, Jojo? Jojo? Ej, dođite, pogledajte ovo! Po
mojim saznanjima cvijeće ne bi trebalo cvasti u ovim krajevima u studenom. Dobro, zašto uvijek moraš sve pokvariti? Pa ovdje je prekrasno. Zar nisi niti malo znatiželjan? Stvarno mislim da ovo nije pametna ideja. Nešto mi je ovdje jako neprirodno. Mislim da ne bismo trebali... Ovo je najbolja piletina koju sam ikad jeo. Ja sad stvarno moram krenuti kući. Ali nisam pojeo topli obrok već punih 6 tjedana. 6 tjedana? Moraš probati ovu piletinu. Baš me zanima ko je vlasnik. Dvorac je veličanstven. Wow, gledajte one krasne ruže. Zar nije netko nedavno spominjao ruže? Što si ti? Ja sam samo jako dugi i žgoljav čovjek i nisam baš ukusan. Tišina! Volio bih da to nisi napravio. Zar nije bilo dovoljno što sam te pustio u dvorac i bogovski nahranio? Ispričavam se. Samo sam ubrao ružu za svoju kćer. Te ruže ne smije brati nitko, ali nitko osim moje prave ljubavi. I zato se sada moraš vratiti sa svojom kćeri za koju si ubrao ovu ružu. Ili te čeka grozna sudbina. Što? Nečuveno! Zbog jedne ruže donijet ćemo ti buket cvijeća. Tišina! Ne misliš valjda da ću dovesti svoju ljepoticu ovdje? Onda ću tebe učiniti svojim zatvorenikom. Zauvijek. Mogu li se barem vratiti da se oprostim od svojih prekrasnih kćeri? Slušaj me, dajem ti vremena do sutra u suton da se vratiš. Ili ću te na silu ovdje dovući. Što hoćeš napraviti? Ma, je li vidite u što ste me uvalili? Što me niste ostavili da se u patnji probijam kroz snježnu oluju? Nisam ja kriv. Dobro, možda samo malo. Oprosti. Ja sad idem kući. Oprostiti se od svojih kćeri. Čekaj, idemo s tobom. Ne brini, riješit ćemo ovu zavrzlamu nekako. Obećajte mi jednu stvar, prijatelji, da nećete nikada mojim kćerima reći o mom dogovoru sa zvijeri, a pogotovo ne ljepotici. Znala sam da ćeš se vratiti. Divni ste. Hvala vam što ste nam doveli tatu. Da, zapravo donio ti je ružu. O, tata, sjetio si se. Puno ti hvala. Da, donio sam ti ružu, ljepotice. Nadam se da ti se sviđa. Samo sam htjela da se sigurno vratiš kući, tata, ali i ruža mi se jako sviđa. Znate, kćeri, situacija nije tako jednostavna kako se čini. Moram se ponovno vratiti jer je bilo problema s brodom. I zato se moram vratiti. Kakvih problema? Ne možeš opet otići. Molim te, tata, nemoj ponovo otići. Ostani s nama. Zašto moraš ići? Žao mi je, kćeri, ali moram se vratiti jer me čeka jedan posao. Grozno je to što mora opet otići. I to po ovakvom vremenu. Možda ti hoće donijeti još jednu ružu. I gdje li je samo našao ružu usred zime? Sve je prekriveno snijegom. Da, znam, nevjerojatno, ali u dvorcu od zvijeri nije bilo snijega. Ej, Dvorcu od zvijeri? Koje zvijeri?
Obećao sam da ti neću reći, ali izgleda da ne mogu čuvati tajnu. Očito je da ne možeš. Pa barem sam iskren. To ti nije nikakav izgovor, znaš? Gdje je ljepotica? Kamo ideš? A što misliš? Do zvijeri! Neću dozvoliti da mi otac umre! Molim te, urazumi se. Ljepotice! Ne! Zaustavite! Zaustavite! Ako ćeš me slijediti, tata, to će biti samo gore za mene i za tebe. Rađe pazi na sestre. Zašto je ta djevojka tako tvrdoglava? Drži se, doktore! Dajem sve od sebe. Dobrodošla. Dobar dan, zvijeri. Došla sam umjesto svoga oca. Znači, odlučio te je poslati tu. Ne, sama sam odlučila doći. Stvarno? Pa to je jako dobra vijest. Pa kako sam mogla dopustiti da se moj jadni otac vrati ovdje i umre? A, znači tako. I stvarno si zločeska da radiš toliko problema oko jedne obične ruže. Žao mi je. Na mene je bačena kletva. Nažalost, ne mogu o tome pričati. Večera te čeka, a tvoja je soba ovdje, blizu. Možeš slobodno ocu napisati pismo da si sigurno stigla. Želim ti ugodnu noć. Oh, Jesam li ti rekao da sprema nevjerojatnu hranu, premda je malo čangrizav? čekaj malo. Baš me zanima o čemu se radi. Čini mi se nekako tužan. Ali vas dvojica ne morate ostati sa mnom. Nekada nam na pamet ostaviti te. Šališ se? Mogao bih se naviknuti na ovo. Lijepo! Oba! Baš je dobar prema meni. Da! Sve mi je to malo čudno. E, to je život za mene. Opa, baš si zgodan. A vidi samo tebe. Stvarno ti dobro stoji? Hvala ti, doktore Kroki. Mua. Dragi tata, nedostajete mi i ti i sestre. Misliš da će zvjer stvarno poslati pismo? Čini mi se da je čovjek od riječi. Hoću reći zvjer od riječi. Vidjet ćemo. Vrijedi pokušati. Mua. Hej, podsjeća me na nekoga, ali nisam siguran na koga. Ima nešto u njemu. Zgodan je, jel da? Ne budi tužna, ljepotice. Ovdje sam i čekam te. Moraš me samo naći. Gdje si? Pogledajte kako sam mala. Ovdje su mi se ostvarili svi moji snovi. Dobra hrana, lijepa odjeća, visina o kojoj nisam mogao ni sanjati. U ovom dvorcu događa se neka čudna čarolija. Samo sam ti htio reći da sam pismo poslao tvome ocu. Bog zvijeri, hvala ti. Pridruži nam se.
Ispričavam se. Ne, hvala. Znaš, ne volim ta ogledala. Zdravo, ljepotice! Hoćeš čitati knjigu? Daj da ti pomognem. Lijepo se ponašaj, dobra vilo. Ne želimo opet preplašiti našu ljepoticu. Hej, vidi ovog! Baš me zanima je li doručak jeo stojeći ovako. Da, u to vrijeme portreti su... Gledi to. Gladna sam. Pa, onda hajdemo na ručak. Čini mi se da joj se više sviđa nego što to pokazuje. Ne znam kako ću ući u sve te otmjene haljine ako ću ovako puno jesti. Oprosti mi. Doista nisam imao namjeru to učiniti. Sve je u redu. I ja ponekad podrignem. Ljepotice, oprosti, ali moram te nešto pitati. Da? Ljepotice, bi li se udala za mene? Baš smiješno. A čini mi se da je mislio ozbiljno. Naravno da nije. Ili je? Ne moraš raditi šale na moj račun. Drago mi je da ti je smiješno što se ovako ružna zvijer želi oženiti za tebe. Čekaj malo. Ti mene držiš za taoca. A tako se baš i ne prosi, djevojka. E pa gotovo je. Dosta mi je. Sutra navečer ću mu uzeti te ključeve koje nosi sa sobom i vraćam se kući. O, ljepotice moja. Moram te vratiti. Znaš, mislio sam da se ti i on dobro slažete. Ne želim o tome razgovarati. Dakle, još uvijek se duriš. E pa ne durim se. Ti si se nadurio zato što sam se smijala. Kako bi se ti osjećala da se ja tebi smijem? A kako bi se ti osjećao da te zaključam u svoju kuću? Hej, kako si proveo dan? Dobro. Prekrasno vrijeme, zar ne? Ovi oblaci su tako bijeli, zar ne? Dobro. Evo, odustajem. Očito me ne voliš i nisi sretna ovdje. I nećeš se nikada udati za mene. U redu, idi doma. Molim? Stavi ovaj prsten na prst, zaželi da odeš kući i bit ćeš tamo. Ali, u čemu je trik? Pa, vrijeme je da... Hej, zvijeri, čekaj! Zbogom, Jojo. Pretpostavljam da i vi idete s vašom prijateljicom. I nedostajat ćete mi. Ali ne razumijem, mislio sam da je na tebe bačena kletva, nešto u vezi s ružom. Može ubrati samo tvoja prava ljubav. Doista ne želim o tome razgovarati, prijatelju. Ima nešto što nam kriješ, zar ne? Koja je to tajna ruže? Ružu može ubrati samo moja prava ljubav.
Ako ta osoba ne ostane ovdje i ne izjavi mi ljubav, ja ću umrijeti. Znači, ako ode kući, umrijećeš. Nažalost, da, prijatelju. Osim ako se ne vrati do sutra u zoru. Ali moraš mi obećati jednu stvar. Da ovo nećeš nikada nikome reći. A pogotovo ne ljepotici. Naravno, samo što ja nisam baš dobar u... Brzo, Jojo, ona odlazi, požuri. Zbogom zvijeri i hvala ti na svemu. Joj. Stigla sam! Tata! Cure! Ej! Čekaj! Vratila si se. Kako si došao ovamo? Ja sam upravo krenuo da te izbavim od zvijeri. A vi ste je doveli? Pa, malo je komplicirano. Kako si pobjegla? Je li te ta zvijer ozlijedila? Pa, u stvari, dopustio mi je da se vratim. Dao mi je čarobni prsten. Odakle ti ova prelijepa haljina? Zvijer mi ju je dala. Hoćeš reći da nije opasan? Niti malo. Zapravo, jako je dobar i drag i zabavan. A sigurna sam i da je dosta zgodan ispod sve te dlake. Znači, svidio ti se? Da, jako mi je drag. Mislim, sviđa mi se. Ali onda me je zaprosio, a ja sam mislila da se šali i smijala sam se. Ovo je smiješno! Ne morate mu se smijati samo zato što nije zgodan. Meni to nije smiješno, znate? Hej, što je? Baš čudno, ali nedostaje mi zvijer. Pa nije čudno da ti nedostaje netko koga voliš, zar ne? Moram na spavanje. Možda mi sve bude jasnije ujutro. Ljepotice. Sanjala sam nešto. Isti onaj san kojim sam sanjala o zgodnom princu. Samo je ovaj puta bio zvijer. I umirao je. O ne, točno to mi je i on rekao. Ako se ne vratiš do zore, umrijet će. Ojoj. Umrijet će? Šta da radim? Moram se s mjesta vratiti. Gdje je prsten? Ovo postaje stvarno naporno, a tek koliko je loše za moja leđa. O ne! Zakasnila sam! Moja zvijeri! Molim te, nemoj umrijeti! Molim te! Živ si! O, ljepotice, ne znaš koliko sam sretan što si se vratila. Znaš, ako me opet pitaš ono isto pitanje, možda čak i pristanem. Ljepotice, hoćeš li se udati za mene? Naravno da hoću, zvijeri! Volim te! Ko si ti? Što si napravio moje zvijeri? To sam ja, ljepotice. To sam bio ja cijelo ovo vrijeme. Samo si me trebala naći. Wow, ovo nisam očekivao. Ne razumijem. Zašto si bio prerušen u zvijer? Kad sam bio dijete, bio sam jako razmažen i sebičan. I tako jednom nisam pomogao jednom prosjaku. Taj prosjak bila je prerušena vještica. I ona me pretvorila u zvijer i rekla da ću takav ostati sve dok ne nađem pravu ljubav, koja će me voljeti zbog dobrote mog srca, a ne zbog mog izgleda ili moje krune. I sada, kada je moja prava ljubav oslobodila čaroliju ruže, ponovo sam postao princ. Vrijeme je za pokret, Jojo. Simsa! Ti moraš sve pokvariti, baš kad sam se počeo zabavljati. Simsa! Simsala! Simsala grim! Oba!